U miru jutra gdje svjetlost zja, Zoran arhitekt, ti si naša zvijezda. Ki za čudo vodi kroz svijet snova, stide čarolijom sve se obnavlja. Sviđa mi se kako stvaraš prostor, unosiš u život magiju i plodnost. Zoran majstor dizajna, u svakom kutu osjeti se tvoja ruka. Kreiraj, sanjaj, zauvijek budi, u svijetu enterijera ti si naš vođa. Sofisticirani detalji i boje blista, svaki prostor govori priču, ispisuje. Zoran umjetniče, ti si vizionar, s tobom se svaka soba pretvara u dar. U gradu rasvijetli svjetla, visoke zgrade, Zoran arhitekta, pravi majstor svade. Sanjao je uz visoke oblake, stvarao je snove, oblike i zgrade. Njegov dizajn poput čarolije, svaka linija priča priču o radosti. Zoran arhitekta, ti si car snovi od stakla, zlatnih i plavih boja. 3D je magija, svijetli tvoj dar, u arhitekturi nisi samo vođa. Svi gledaju vis, divile se zgrade, Zoran gradi snove, život bez brige. Svaka kutija, svaki prozor šaren, u njegovim rukama svijet je bezgraničan. Ulice plešu, svi se dive, svaka građevina san svakome se svidi. Zoran arhitekta, ti si car snovi od stakla, zlatnih i plavih boja. 3D je magija, svijetli tvoj dar, u arhitekturi nisi samo vođa. Zoran arhitekta, oni snova grad, svaki projekat stvara čarobni svet, sa olovkom u ruci, ideje se rađaju, 3D dizajn enterijer, sve ga cenimo. Ki za čudo entuzijazam.